If I feel that I could be certain, then I would say the things I want to say to Ajde! Ti si trebao čuvati stražu! Sorry, tata! S kazalište mi ne ide baš blistavo u zadnje vrijeme. I? Što da radim? Odustani! Pjevačko natjecanje! Razmisli, tvoj susjed, onaj vlasnik špeceraja, onaj pjevac! Evo ga! Stvarni talent iz stvarnog života! Norman, daj mi objasni da izvrsno pjevam. Da, bila si super, draga. E, da, umivalnik se opet začepio. Pobjedit ću, nagrada je moja. Svatko dobija priliku da postane zvijezda! Oh my gosh, look at her butt. Wow! Jesi li dobra? U da, dobro sam, hvala! A kako vi? People say yo Humpty, you're really funny looking. Darling, stay with me. Wow! Taj show ti neće spasiti kazalište. Možda je vrijeme da kreneš dalje. Hajde, pa znaš koliko nam ovo znači! Ne smiješ samo pjevati, moraš pokazat vata, strast! Ja, vatra se već odavno ugasila. Nećeš vjerovati što sam učinila! I am lost, I am vain. Tate, ne želim biti u bandi, želim biti pjevač. Što sam ja zgrešio da imam ovakvog sina? Tata, čekaj, izući ću te, obećajem! Stvarno trebam još koji sat klavira. Da, to je bilo jako loše. Prekretnica u našim životima! Mi bila usputljiva! Ne! Ja! I znaš zašto je dobro biti na dnu? Preostaje ti samo jedan smjer i to... Gore! Pjevajte s nama. Zatvaramo za 15 minuta. Gospođo, redu broj 6, bilo je mrak!